Dakle, ja... Kako dalje, vidimo da se trgovački lanci samo 300 se odazvala da pošalju svoje cjenike. Što je vlada zapravo trebala učiniti? Kako sad na kraju? Dakle, naš premijer Plenković voli se ujutro probuditi i čuditi. Ali sad se više ne čudi sam. On se čudi zajedno s resornim ministrom Filipovićem. Dakle, sve zemlje koje su vodile euro i koje su vodile euro u nekim boljim uvjetima nego što su naši, su se našli u problemu. I umjesto da smo zakonom definirali sve uvjete i sve, da se ne dočekamo drugi siječanje, budemo u problemu, sad se to sve radi retroaktivno. Koji alat u rukama ima gospodin Plenković i ministar Filipović? Da ih mole. A mogli su imati alat. Upozoravali smo zadnja 3 mjeseca, dajte zakonom izdefinirajte, definirajte da sve zajedno mora biti, definirajte crne liste, sad se izmišljaju bijele liste, crne liste, sve zajedno. Sve to je već moglo se proći. Nije se moralo izmišljati topla voda, moglo se prepisati od Slovenaca koji su to sve zajedno imali. Sad odjedanput se on je na početku je želio ostaviti dojam velikog šefa, kao što uvijek želi ostaviti dojam velikog šefa, on će njima reći. Oni su rekli, ok, samo ti nama govori, mi idemo dalje. Mi imamo suštinski problem sa gospodarstvom, imamo suštinski problem sa koji uopće utjecaj na cijena možemo biti, imamo problem o kojem niko ne želi razgovarati jer je poprilično veliki, a to je da je evidentno, ima i Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja, jer evidentno ako nijedan lanac ne spušta cijene, onda znači da se dogovaraju, što je vrlo teško dokazati, ali je moguće. Dakle, umjesto da se suoči s problemima, on je zajedno sa svojim ministrom odlučio prijetiti. Od prijetnje neće biti ništa. Uzeli su vrhunske odvjetnike i na kraju će i za te kazne. Kako vi možete nekom zabraniti da poveća cijenu proizvoda? Nikako. Vi samo možete onoj konverziji što je bilo zakonom definirano, a i to je bilo loše definirano. Loše napraviš, loše definiraš i onda se čudiš. Tako se zemljom ne upravlja.